A samo 90 minuta kasnije uslijedio je odgovor Borisa Miletića. Prije svega na današnju Ferićevu presicu mogu samo reći dvije riječi. Fake news ili ti lažan sadržaj. I to onako klasičan. Mi smo to normalno sve prijavili kao lažan sadržaj. Međutim, metodologija je poznata. Jedna opskurna stranica, anonimni izvori. Toga smo se nagledali i u Zagrebu i u drugim gradovima. Da u Istri, u jednoj tolerantnoj, otvorenoj, pristojnoj regiji moramo slušati ovakvu količinu destrukcije, histerije, pljuvanja i mržnje. Miletić je naveo da je u ovaj lažni sadržaj Ferić uspio ugurati i Technomont i druge gospodarstvenike, te istaknuo. A ja ću vam reći što nije fake news. Ono što je istina, da je grad Pula i drugi gradovi i općine u vrijeme ove krize itekako pomogao svoje gospodarstvenike. Oslobodili smo plaćanje zakupa poslovnih prostora, komunalne naknade, javnih površina s jedne strane. S druge strane, dodijelili direktne novčane poticaje upravo malom i srednjem poduzetništvu, gospodarstvu, kako bi prebolili ovu krizu. Samo gradski proračun grada Pule, naše javne financije su u 2020. i prvoj polovici 2021. podnijeli teret od preko 6,5 milijuna kuna u tu namjenu. A na novinarski upit da objasni tvrdnje Ferića da je ruski investitor na gradskom zemljištu gradio parkiralište, Miletić je odgovorio. Cijela ta konstrukcija je fake news. Grad Pula posluje po zakonima. Ja sam 15 godina na čelu ovoga grada i sigurno ne bih bio da sam prekršio iti jedan propis. Znamo kako se gradi, potrebne su građevinske dozvole, potrebno je vlasništvo. Prema tome, to je kompletno jedan fake, lažan news gdje nema niti jedne konkretne činjenice, niti jednog dokaza i ja mogu to samo odbaciti. A ako nekoga zanima, može dobiti od gradske uprave apsolutno sve papire. Ali ako je neko čekao toliko vremena i par dana prije izbora, to izvlači van preko te opskurne stranice anonimnih izvora, dajte, pokažite. Miletić je na kraju konferencije za medije kazao da su Ferićeve navode prijavili Facebooku kao lažni sadržaj, izrazivši nadu da će njihova administracija to odraditi, te poručio da se Ferićem apsolutno ne želi baviti.